Susret, emisija u kojoj susrećemo poznate ili manje poznate, ali svakako ljude zanimljive i vrijedne pozornosti. Na valovima radio postaje Mir Međugorje i vi ih možete susresti. Dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje, dobra večer, hvaljeni su si Marija, dobrodošli u emisiju Susret. Već ste mogli čuti po ovim taktovima glazbe da to nije naša uobičajena glazbena podloga ove emisije, nego nešto što izvodi naša večerašnja gošća. A naša gošća je Ivana Marija Vidović, hrvatska pijanistica i pjesnikinja iz Dubrovnika. Dobrodošli, hvaljeni su si Marija. Hvaljeni su si Marija i hvala vam na ovim lijepim riječima za uvod. Hvala vama što ste ovdje i što nam ovako u pozadini lijepo svirate. Cijelo vrijeme našega razgovora slušat ćemo vaše sviranje. A što je ovo sada? Ovo nam je tokata od Johana Sebastiana Bacha, a posebno sam vezana za ovaj nosač zvuka i zato sam ga odabrala za ovaj razgovor jer je posvećen jednom dječaku iz Zadra koji se zove Ante Kardum i kad sam čula da je ostao i bez mame i bez noge u ratu, odlučila sam posvetiti mu cjelokupni prihod i od prodaje ovih CD-eva, ovih nosača zvuka ili nekim donacijama i tako sam vjerojatno bar malo olakšala, bar po njegovim riječima, njegovu surovu realnost i težak križ koji nosi od najmalenijih nogu. Evo, već smo vas iz ovih jedne, dvije kratke rečenice donekle upoznali. Upoznaje se čovjek svakom riječju koju izgovori i pogledom i osmijehom upoznajete ljude. Ovo je radio, pa ipak prije svega riječ, zvuk. No, u Dubrovniku se priprema festa Svetoga Vlaha, različiti programi su već u tijeku i mi pratimo neke od tih programa, najavljujemo, govorimo o njima i tako dalje, a stoga vam hvala što ste evo nekoliko dana prije toga, u ovom tjednu je u subotu Sveti Vlaho, a vi ste nam večeras ovdje uživo u studiju, pa vam hvala što ste došli. Naravno, nije to bilo prije svega zbog ove emisije, iako je dogovaramo godinu, dvije dana, ali vi ste došli zbog Međugorja što ono jeste, jel tako? Točno. Volite doći u Međugorje? Jako. To mi je baš što ono nekako moderno već kažemo, napuni baterije, ali napuni nešto drugo, napuni dušu, napuni misli koje moraju biti mirne u ovo nemirno doba, u ovo umorno doba kada i naša zemlja i svijet jednostavno vapi, umorno vapi za mirnim trenucima. Uspijem to uvijek u Međugorju postići, makar bio i kratki posjet. Nekako sam se sve više počela, odlučim se uvijek da ostanem bar 2 dana. Tako da mogu sebe nekako rekonstruirati u svakom smislu, ponajviše u duhovnom. Naravno, ali lijepo je vidjeti drage ljude i poput vas i poput moje rodbine ovdje, popeti se gore, susresti ponovno moju jaku vjeru i mir i tišinu i tako da evo. Kad kažete popeti se gore, mislite na Međugorska brda, jel tako? Tako je, popeti se gore. Da, Međugorju ćemo se vratiti nešto kasnije, vi ste spomenuli i vaše korijene koji su odavde, po ocu ste Vidović i otac je iz ovih krajeva. No, predstavite nam se, tko je zapravo Ivana Marija Vidović za one koji manje prate klasičnu glazbu i svjetska kretanja. Vi ste već poznata pijanistica u svijetu, a možda vas premalo poznajemo ovdje. Pa hvala vam, evo nekoliko bilo pokušaja da nastupim i u Mostaru, do tog meni je jako žao da do tog još nije došla, ali možda nije pravi trenutak, za sve postoji pravi trenutak i on će doći. Otac mi je rođen u Mostaru, ja sam prava Dubrovkinja po mami, mama isto rođena u Dubrovniku i tako dole cijeli život stvaram i vraćam se kao lastavica. A inače se bavim klavirom, jednostavno mi je to
dato. Još u maminoj utrobi, dok je radila u muzičkoj, nosila me do zadnjeg mjeseca. I tako da sam slušala glazbu zapravo u svojim prepočecima i smatram da ništa drugo ne bi bila mogla odabrati nego se baviti ovako divnim jezikom kojega cijeli svijet razumije. I glazba mi je jednostavno hrana, duševna hrana uz molitvu, možda nešto što me najviše obnavlja, raduje, ispunja, a naravno ne samo mene, nego kad ispunim srca oko sebe, to je neprocjenljivo. Tako da kazat ćemo da je mama glazbenica i kada nije mogla naći posao u svom Dubrovniku, našla ga je u glazbenoj školi, tada muzičkoj školi u Mostaru, davno. I tu ju je primijetio vaš otac i onda ju je našao ponovno u Dubrovniku, tražio ju je i evo, on živi u Dubrovniku, vi ste dakle u Dubrovniku od, kako ste kazali, ranih početaka, prije rođenja slušali glazbu i onda je bio taj logičan nekako vaš put. Da. Vrlo logično se to, jednostavno i brat je pokojni, je to nažalost već svirao prije mene. I onda sam ja oponašala za njim, oponašala sam moju mamu, oponašala sam njega, jedino što sam prvo čula i vjerujem da glazbu razumijemo svi na svoj izvjesni način. Ne moraju ova djela biti baš interpretirana, moraju biti stilski, što točniji, što vjerniji tekstu kojeg sam naučila čitati, ali ad libitum je uz interpretaciju i interpretacija ljudi koji to doživljavaju i slušaju. Najvažnije je da nikad nitko ne ostane ravnodušan, da pokušamo probuditi u njima dobro i klasična glazba je jedna od gajateljica srca i stvara kulturu srca i mislim da je to potrebno strašno u ovom svijetu danas, da budemo prvenstveno vrlo kulturnog srca, vrlo dobrog srca. To je da se obnavljamo u tome. Počeli ste svirati prije nego ste poznavali note, no je li to već bilo nešto po sluhu i kako je išlo vaše školovanje, gdje izobrazbe sve? Uvijek se našalim da sam počela plivat prije nego što sam prohodala, što je istina, i da sam počela svirati prije nego što sam išta progovorila. To je vrlo zanimljivo, a cupkalo se, tipkalo se po klaviru, tražila se melodija s prstima, oponašala sam. Gibala sam se uz ritam do te mjere da je mama mislila da nešto nije u redu. Tako da mi se jednom dogodilo i upaljenje mišića i strašno sam se umorila, jer kako je ritam išao brže, ja sam se sve brže i brže, a nisam gotovo jedva sam stajala na noga. Koliko godina? Jedna godina? Jedna godina, da, to je bilo čudo. Govori mama, pa što je ovo s ovim djetetom da se ovako giba? I tako da evo, glazba me stvarno zaokupljala, stvarala je u meni sve ono, budila je u meni sve najbolje i to je i dan danas i to mogu podijeliti drugima i štafeta ide dalje, ide cijelim svijetom, 4 kontinenta su za mnom i svugdje je publika nekako to osjetila, tu moju veliku ljubav. Idem iskreno, bezinteresno i umjetnost mora biti bez interesa, ona mora biti otvorena srca, ne smije biti nikad okovana nikakvim, kao i vjera, ne smije biti okovana nikakvim drugim mislima. Želim to i to, zbog. Ne, nema zbog. Samo srce pjeva i to je to. Zapravo mi i pjevamo, a ja pjevam kroz klavir, reću vrlo rado da se dvostruko moli. A formalno školovanje? Formalno školovanje započelo u Dubrovniku vrlo rano uz mamu, onda sam već u 4. godini priključila školi, što je bilo jako rano. Onda sam upala u vrlo dobre ruke profesorice Miletić, koja mi jako nedostaje danas, jer sam pred 2 godine smo je izgubili. Veliki pedagog, ali u stradanju ratnom Dubrovniku je prekinuta edukacija. Tako da je bila velika njena uloga da je za vrijeme opasnih trenutaka u Dubrovniku, kad sam ja u 3. srednje odlučila glazba, moram na glazbu, jer jedina me ispunja u ovom teškom trenutku.
Možda bi se bila bavila i pismom, pišem odavno i idu mi strašno jezici. To nam je nekakva genetika jako dobra. I mama i brat i jako rado nam ide i glatko nam idu jezici. I ja sam se nekako odlučila u ratu za glazbu. Valjda me je i tješila. Valjda me je davala mi ono što mi je u tom trenutku trebalo. Bili su momenti za odlučit se. I nazvala sam moju profesoricu i rekla, ja idem na akademiju. Ali tek si 3. srednje, ja te nisam čula odavno. Ovdje su stradanja, kako ćeš? Samo do Rijeke ima konvoj. Ja sam rekla, ja idem. Pa ćemo vidjeti. I ona je rekla, dobro, doći ću sutra. Nije bilo javnog prijevoza isto koji u Mostaru, bilo je jako teško. Dubrovnik je neko vrijeme isto jako patio i krvario. I ona je došla do nas, morala je i pješke i poslušala me i moram priznati da nikad nisam imala takvu tremu u životu. Baš sam se bila zauzela da to bude dobro. Adrenalin sam pokušala već tako sa 15,5 godina pretvoriti u nešto konstruktivno, odsvirala sam joj i okrenem se prema njoj i ona govori, možeš poći na prijemni ispit. Ali me nije vidjela nekoliko mjeseci, što znači da sam ja sama radila. I vidite kako u tim ratnim ili u nekim bilo kojim teškim trenucima čovjek odraste kroz noć i da neće. Ali ipak čuvam dijete u sebi. Tako ste stigli do Rijeke, jel? Stigla sam do Rijeke konvojem. Dobro, Više od 2 dana i otišla sam vam u Ljubljanu, jer u Zagrebu nije bilo te godine prijemnog ispita, bar nije bilo tada, možda kasnije je, negdje u jesen. Ja sam otišla već u 7. mjesecu i od 40-50 kandidata šta ih primaju, položila sam. To su te neke stvari koje ja samo nebu mogu pripisati. Naravno i radu, velikom radu. I tako, ali i drugi rade. Glasover je bio od početka. Glasover je bio od početka. Niste druga glazbala. I pjevanje. I pjevanje. I pisanje poezije, moramo i to kasnije spomenuti. Dobro. A sada je vrijeme za jedan glazbeni predah, iako kažem u pozadini slušamo sviranje naše Ivane Marije Vidović. Mi ćemo sada poslušati jednu skladbu Isuse, budi moja radost. Ivana Marija Vidović, naša gošća na Glasoviru.
Naša gošća emisije Susret je Ivana Marija Vidović, mlada hrvatska pijanistica i pjesnikinja iz Dubrovnika, svjetskoga glasa. Čak više zbirki poezije napisanih, ponešto ćemo i čuti od njezine poezije. No sada malo o vašem Dubrovniku. Vi ga volite zvati gradom, kao da ne trebamo spomenuti ime, kao da drugi gradovi nisu gradovi, jel tako? A možda smo tu malo stvarno ovako, rekla bih, prepretenciozni, ali za nas je grad samo jedan i piše se s velikim slovom, molim lijepo. A moram vam se zahvaliti na ovo mlada i moram vam se još zahvaliti na ovo svjetski poznata, iako ne osjećam se baš tako, ali baš vam hvala na tako lijepim riječima. Da ste malo više pričali o životnom putu, a možemo to, spomenut ćemo svakako barem nešto od nastupa. Još koji put u Međugorje. Da, ali još i u ovoj emisiji ćemo spomenuti i nastupe neke. I tamo gdje ste bile predsjednice stručnih povjerenstava, gdje ste sudjelovali u biranju. Nije to jednostavno biti na čelu nekoga žirija i dati nekomu glasove, nekomu ne dati tako dalje. Dakle, puno odgovornih zadaća, ali po svijetu. Ne, dobro. Teško. Iako je najteže ona rečenica, sve govori, nemo profeta in patria. Mislim da je najteže doma u vlastitome gradu. Recimo Dubrovnik je nekad vrlo težak, baš za Dubrovčane, kao što je Mostar za Mostarce i tako dalje. Ali teško je dobiti takva povjerenja, pogotovo sjedati uz bok ljudi koji predavaju u Salzburgu na Mozarteumu ili na vrlo, vrlo uglednim akademijama i onda te još stave za predsjednika i jednostavno se misliš, Bože, pa ja obožavam svu ovu djecu, kako ću ja sad njih razlikovati, nekog ne, nekog da, zbog čega, ali ipak onda stručnost je najvažnija stvar, ostati ipak odan tome, a i njima pomoć da stvaraju kriteriji i da vježbaju možda više ili neki da se usmjere na malo bolji put ili tako da je bitno je ostati dosljedan, iskren i strašno sam zahvalna nekim institucijama koji su mi povjerili strahovite privilegije. Lanska godina je bila, nisam očekivala, započela je šutke. Hajdemo malo pobrojati to, nećemo se vraćati tomu jer ćemo zaboraviti do kraja emisije. Da. Što je to bilo, gdje je to bilo, što se to događalo sve? Evo, hoćemo baš samo prošloj godini. Ne samo prošle godine, nego uopće, gdje ste nastupali, ali i ta prošla godina, gdje ste to bili na čelu žirija i tako dalje. Ovako, ako bi općenito trebala nešto istaknuti, mislim da je jedna od najljepših mojih uopće i časti i uopće mojih uspomena kao glazbenice, nastup kao jedina Hrvatica koja je nastupila u velikoj, ogromnoj sali Sao Paulo u Sao Paulu koji broji 22 milijuna stanovnika. Dvorana je toliko gigantska da kad sam izišla vani, dirigent pred ulazak na pozornicu mi je rekao da li sam ikad svirala pred jedno 3-4 tisuće ljudi u tako akustičnoj dvorani. Fenomen od akustike. Ja sam rekla da ne, možda do nekih 2,000, ali nisam sigurna baš da sam pred toliko ljudi. On govori, pripremi se jer je aplauz takav kao kad slijeće avion, buka. Pa da te ne bi oduzelo. Mislim, postoji ljudi koji se izgube. Ja sam izišla iza kantuna, što rečemo u nas u gradu, to je ugao, i iziđem vani kad sam ja vidjela taj tepih ljudi, radosni, jer Brazilci su inače vrlo radosni ljudi, i kako su oni pljeskali, kako je to zvučalo. Ja sam samo rekla, lijeva noga ti je na lijevoj strani, desna ti je na desnoj, pa isto tako imaš i mozak, mali i veliki, a imaš i 2 ruke, skoncentriraj se. Znate li da mi se nikad još nije dogodilo u životu da sam stavila lijevu nogu na desni pedal, a desnu na lijevi. Pomiješala sam ih. To je i ponosna sam na ti trenutak da sam izdržala, bilo jako uspješno. Na kraju sam noge stavila korektno. Još se strašno ponosim nastupom u Beethovenovoj rodnoj kući u Bonu. Mislim da te godine sam isto bila jedina ženska pijanistica koja je nastupila u toj dvorani, baš u sklopu kuće gdje se je rodio jedan od najvećih genijalaca. To sam strašno ponosna, možda sam neke stvari sad zaboravila, ali mi ove 2 prve padaju.
padaju mi Cankarijev dom u Ljubljani prepun, kompletno sold out, rasprodan. Ne znam, jako, jako lijepih trenutaka. A lani sam ponosna na dio gdje sam se dala kao kulturni ambasador ili ataše, što rado zovu, pa sam grad Sorrento, koji mi je u srcu, spojila sa svojim gradom Dubrovnikom i taj rad je onako tiho tinjao. Radila sam ja, nije samo tinjao, 18 godina. Vlasti su se mijenjale, 3 ukupno, i s jedne i s druge strane moglo je zamrijeti da nije bilo nekoliko ljudi koji su to održali na životu. Ponajviše ja s ove strane, u prijevodima, ugovora, pisama i tako, jer treba održavati vezu. Išla sam tamo, nastupala sam, održavala prijateljstvo s tim gradom, jer imam prijateljstvo sa njihovim bivšim gradonačelnikom, i to sam predočila našoj pred 3 mandata gradonačelnici gospođi Šuica Dubravka. I današnje vlasti su to u veljači potpisale konačno sporazum, veliki, ogroman, dvojezičan, i to se zove povelja među 2 grada na kulturnoj i svakoj drugoj razini. I već smo bili tamo i sada ovaj koncert pred Božić moj je posljednji u inozemstvu u 2023. bio upravo u sklopu Dubrovnik Sorrento Day, Dubrovnik Sorrento dan, gdje smo u bazilici Svetog Sant Antonino, to je njihov jedan od zaštitnika grada Sorrento, prekrasna bazilika, nastupila uz njihov orkestar i uz talijanskog dirigenta, i bili su prisutni čelnici obaju gradova, što je jako važno da se u kulturi izmjenjujemo. Mislim da se tu najbolje možemo razumjeti, i kad negdje možda nešto ne ide, kultura nekako omekša dijalog. I prekrasno je bilo je čarobno za mene, i kad sam se vratila doma, evo sada će vjerojatno ponovno Sorrentinci doći za festu Svetog Vlaha, i gradovi oba grada su dobila 13. grada prijatelja, i Sorrento i Dubrovnik, što nije čudno, na isti broj 13. Zanimljivo, da. A onda ovaj žiri, koja su to bila natjecanja i gdje, u kojim se zemljama bili? Ovako, bila sam lani u Toskani, u prekrasnoj jednoj vili u Toskani, gdje nisam predsjedala. Tu je predsjedao jedan od najboljih talijanskih pijanista ovoga vremena, i onda poslije sam još u 10. mjesecu predsjedala žirijem u Ariano Piano Competition, to je dole blizu Napulja. Isto je bilo savršeno, i sjajni mladi talenti, to je nevjerovatno kako se kvaliteta tog virtuozizma stvarno poboljšava. Ljudi rade u ove teška doba kada nisu puno plaćeni zato, jer ovo je posao koji nije baš tako zahvalan ako žele zaraditi. Ali entuzijazam je nevjerovatna stvar i ljubav prema tome. I bila sam još i u Pulji, Apulija, pred Dubrovnikom, znači blizu Barija, u jednoj iz normanskog doba još tvrđavi, u Sanicandru di Bari, i tamo sam isto predsjedala. Eto, tako da ukratko rečeno, prekrasne časti sam dobila, i vidim po njima da sam uspjela i opravdat, malo sa dobrom konverzacijom koja se stvorila. Naravno, talijanski govorim, pa onda ide i lakše, oni govoru i dijalekte. Svaki grad ima u Italiji svoj. I tako da sam, evo, nekako mi se čini da se uspostavio lijepi odnos, jer me ponovno zovu. To mi je najbolji kompliment. Tako je, čast, ali i odgovornost. Ipak vi ocjenjujete rad nekih mladih ljudi, a nedavno ste i vi prolazili možda na nekakvim takvim ocjenjivanjima, pa onda ne možete to zaboraviti, i treba sigurno veliki trud da budete pravedni, da saslušate svaki takt, svaku izvedbu. Treba ostati srdačan s njim, to, pa ukazati im na razlog zbog čega nisu možda prošli, a željeli su. A treba opet biti s druge strane jako pravedan i pogoditi ko je pravi pobjednik. U oba slučaja gdje sam ja predsjedala dogodilo se čudo, pravo Božje čudo. Ovamo dole u Arijanu
pobjedio je dječak, ma nije dječak, on je već u 30. skoro, koji je iz Brazila. Zamislite, ja sam dosta isto vezana za tu zemlju, sam puno nastupala. I priđu mi njegovi roditelji poslije i zahvaljuju mi. A ja pitam direktno, ovako otvorena sam. Ja govorim, kako je vaš sin ovako tamno put, a vi ste roditelji dosta svijetle puti. A kaže on, dobro ste to primijetili, mladić je iz Brazila, posvojili smo ga i dali mu glazbu u ruke. A ja počnem skoro plakat, a njegov otac plače. I ja sam tako bila sretna da je upravo on pobjednik tog natjecanja kojega ja predsjedam žiri. Možete misliti kakvu lijepu stvar. I još smo danas u kontaktu, a pogotovo mi je drago što je Bog meni dao jednu poruku jednog dana da on ne radi s dobrim profesorom. Taj profesor je onaj profesor koji je one veze, vezice, nije ovaj talent za to. I ja sam mu rekla, zaslužio si boljeg profesora. I ja ću ti pomoći. I pomogla sam mu, promijenio je profesora i non stop mi zahvaljuje i doći će na natjecanje u Francusku sada u 4. mjesecu gdje ću ja biti u žiriju. Predivno. Odmakli smo od Dubrovnika, vratit ćemo mu se, ali nakon još jednog glazbenog broja, nakon Života cvijeća. Može. Ivana Marija Vidović, hrvatska pijanistica i pjesnikinja iz Dubrovnika, naša gošća emisije Susret. Rekli smo, govorite o Dubrovniku jer se približava Sveti Vlaho, ali smo otišli na druge teme. Iz Međugorje se također hodočasti Svetom Vlahu Dubrovnika. Vi možete ove godine biti višestruko zadovoljni jer evo godina je dana skoro od te povelje prijateljstva između Srenta i Dubrovnika. No, kako vi idete u susret Svetom Vlahu, zaštitniku grada? Ovako, Dubrovnik ili naš grad, Svetog Vlaha doživljava kao još jedan Božić. Kao jednu festu
To je festa. Mi nemamo drugu riječ za taj dan. Ali to je festa i u duši, i doma, na stolu, i u familijama, i u crkvi, i na ulici, i svugdje. To je jednostavno kad zazvone zvona za Svetog Vlaha, to je još jedna ponoćka. I tako da se Dubrovnik zapravo ima gradaciju, onako gradu sad Parnasom se gradi njegova sezona, započinje sa sezona radosti. Sezona njegove radosti započne za Božić, pa onda ide Sveti Vlaho i onda pomalo počnu turisti i onda dođe do ljetne euforije i radosti. I onda ponovno smiraj do tog Svetog Vlaha svake godine. On je naš otac, dubrovački. Dubrovački otac svima nama. I jednostavno nema kuće koja to ne doživljava na taki način. Od pravih Dubrovčana. I smatram i svi koji ga pohode jer dođu u ogromnom broju. I još je nešto jako lijepo kod tog sveca dragog nam parca, kojega mi zovemo parec, da on ujedinjuje apsolutno sve staleže, sve u prvom redu sjedu, svi su jednaki. I osjeća se ta jedna fuzija među ljudima, jedna simbioza velika, valjda ima jednu strašnu moć. Ja sam uvjerena u nju. Posvetila sam mu i neke stihove, možda bi mu ususret mogla i pročitati jednu malu pjesmu. Ante će malo pojačati podlogu, da lijepo to ide uz vlastitu klavirsku pratnju. Ivana Marija Vidović i pjesma Svetom Vlahu. Kako je naslovljena? Svetome Vlahu. Evo ga, slušamo. Svetome Vlahu, posvećeno mom ocu. Dragi sveće, dobar dan. Evo me opet na naše tlo. I ne čini mi se ovo san, festa je očerala tugu i zlo. Kako mi duša blista, ko more na bunaci, dok mi mašta uspomene lista u suncu na taraci. Kako stoji korač tvoj, u smijehu drag, ni progovorit ne trebati za otjerat tuđinca trag. Sveti Vlaho, neka si mi živ, čuvaj se i čuvaj nas, i kamen ovi, iako siv, i galeba, i mora glas. Predivno. Hvala lijepa za tu pjesmu. A kada ste i kako počeli pisati poeziju? Ovako, uvijek sam volila zapisivati. A baš onako poeziju dogodila se prvim gubitkom, mi svako dijete, svi mi, kad otiđu, ja sam zvala ga Nono, to je djed, bio mi je najbliži prijatelj. Stvarno išli smo i ribat zajedno, eto i mala koja svira klavir, išla je i na barku. Volim more, obožavam more. Ja sam plivala prije nego što sam prohodala i danas traje ta strašna simbioza s morem. Tako da sam, kad je Nono nas napustio, malo prije početka rata, ja sam se strašno osjećala, kao da mi je srušio se cijeli svijet i odjedanput sam počela zapisivati nešto konkretnije. I onda su počele te posvete i vidjelo se da ide to i pročitala sam u javnosti i ljudi su to zavoljeli. Iako ja dan danas bivam ja samo par odabrala da po mom gustu da stvarno mogu proći onako. Pobjedila sam ja i niz nagrada, pogotovo za neke poezije iz ovog Života cvijeća koji je posvećen hrvatskoj skladateljici, svih skladateljica, to je Dora Pejačević. I voljela bih onda poslije i njoj pročitati, budući da joj je 100 godina smrti bilo lani i to smo obilježavali. Voljela bih pročitati baš krizanteme koje su njoj posvećene, ali možemo, ako bude toga vremena. Sad smo čuli i njezinu skladbu Ruža, upravo iz opusa Život cvijeća, gdje ona opisuje kroz cvijeće i život cvjetova život čovjeka. Znači personificira kroz cvijeće, ide od rođenja kroz visibabe koje samo provire iz snijega smrznutoga, pa dođe do malih ljubičica i početka proljeća, pa onda ide do renesansnog cvijeta, to je ruža, pa pomalo do čistilišta i duše, to su ljiljani,
da bi za kraj napisala Krizanteme. Tko su vam uzori i tko su vam najdraži skladatelji? Ajme, teško pitanje ovako. Ja bih rekla više gdje se možda ja najbolje osjećam. Bach, on je jako uvijek religiozan i vrlo duhovan i vrlo dubok. A onda u njemu ima i nešto logističkog i matematičkog, točnog, kontemplativnog. Uvijek je svirao orgulje u crkvi. Ima taj mir u njegovim skladbama i ta jedna kontemplacija, slavljenje Boga u svakoj njegovoj skladbi. I jako mi je blizak. Onda po drugoj strani to moje dijete u meni, koje se još nije izigralo i vjerujem da se nikad neće, Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart. Jučer mu je bio rođendan. Umro jako mlad, ali je napisao sjajna djela. Nitko ko on. Dotaknuo se djetinjastog u nama i onog najdubljeg, najfilozofskijeg, najvječnijeg. Zatim obožavam naravno i Franza Lista, Frederika Chopina, obožavam sve naše klasike koji su klaviro vjekovječili zauvijek, to je sigurno Rahmaninov, isto na sve. Zapravo ja ne bih voljela nikog uvrijediti i nekakve stavljati ih neke pretince. Smatram da svaku skladbu koju radim u tom trenutku smatram najboljim dijelom ikad napisanim. Tako prionem. Pa onda preference uvijek postoje. A što vi sve radite, osim što po svijetu održavate koncerte? Evo i nismo puno, mislim, nakon one glazbene akademije koju ste završili u Ljubljani, jel tako? Onda ste otišli u svijet. Kamo? Kud vas je put vodio? Išla sam se usavršavati kod dvije legenda klavira u Firencu, kod maestra Lazara Bermana. Nažalost, vrlo skoro je poslije preminuo, tako da nisam imala sam ogromnu sreću da uopće budem kod njega, ali da je barem malo duže trajalo. Nekoliko godina sam odlazila k njemu, jako smo se sprijateljili i puno je to na mene ostavilo traga. To je jedan od najboljih pijanista ikad svih vremena. I još jedna pijanistkinja, najbolja, jedna kraljica klavira, to je gospođa Alicia de la Rocha u Barceloni. I tamo sam odlazila k njoj privatno kod nje doma, što je velika privilegija jer smo postale i prijateljice i bliske i mogle diskutirati i o skladbama i o glazbi i o životu i općenito o svemu, što je strašno za mene značilo. Naravno i svi moji profesori, moja mama, nje se moram dotaknuti, evo konačno smo došli na onu ankoru u mom životu. I naravno i moj otac, ali mama je glazbenica, pa je onda to nekako, ako govorimo o glazbi, ona sigurna luka gdje se svako malo parkiram i popričam s njom. Jako se puno stvari slažemo, prožimamo, nadopunjujemo i družimo i danas je tu sa mnom i tako da evo i ona voli doći. A kako se dogode ova gostovanja po svijetu, ovi koncerti? Kako to ide? Vjerojatno jedno kao u more kad se val jedan udari o stijenu pa onda imate valiče. Održite jedan koncert, mora biti dobar naravno jer da nije dobar glas onda daleko čuje. I onda ako to bude dobro, a valjda je bilo, izgleda po svemu, onda vas zovu i ostali koji su vas tu čuli ili se taj glas pronese pa negdje reču zazovi ovu pijanisticu, jako je dobro interpretirala to ili odlično radi kao žiri, zazovi nju i tako. I onda malo po malo, a ja još i stvaram jedan festival koji je 18. godina u Cavtatu, zove se Epidaurus. Znamo da se Cavtat zvao Epidaurus u doba početaka i prvi stanovnici Dubrovnika su zapravo došli iz staroga Epidauruma. I ja sam tamo s nonom mojim voljenim rasla, tamo se ribalo, tamo se išlo, tamo se slušala glazba na večer i tako. I moje more. Ja sam rekla jednog dana ako nešto uspijem ostvariti u životu, do bilo čega, nisam još znala da ću raditi ovo. Onda bi ja voljela ovdje da se nešto oplemeni,
da se sukus svih mojih zalaganja koje ću, što god budem radila, voljela bi da to bude umjetnost, da dovedem sve najbolje što susretne, da dovedem u ovaj zagrljaj. Jer Cavtat vam ima jednu formu specifičnu. Ne znam jeste ikad bili u mjestu Cavtat. Ima 2 poluotoka i izgleda baš prirodno je formiran kao zagrljaj. Tako da sam rekla u ovaj zagrljaj želim dovesti i donijeti sve najbolje što susretnem i sve najljepše što mi se učini prikladno za ovakvu prekrasnu vegetaciju i prekrasan gradić. I tako 18 godina. Biće punoljeće ove godine. Koji su to datumi? To bude uglavnom u rujnu. Ove godine smo imali prekrasan program, zapravo 2023. sad već govorim. I mislim da su se i sponzori poredali, hoće, doprinesu. Ja samo trebam imati čarobni štapić i nekako mi uspijeva. Vole me slijediti, ali treba znati i prezentirati nešto. Treba se potruditi. Nije uvijek da se vrata otvaraju. Ako se jedna ne otvori, otvorit će se druga. I tako sam ustrajala, nije bilo lako. Jer kad sam započela, bila je to godina 2006. To je bilo 9 ili 10 godina nakon razaranja onih završnih. Recimo, sjećam se prva godina u Konavlima, da smo i radili operu od Mozarta u Franjevačkom samostanu Svetoga Vlaha, u Pridvorju, u selu ili mjestu u Konavlima, Gornja Banda, ispod brda. To vam je nekih 10-15 km od granice sa Crnom Gorom. Znači, nijednog utikača nije bilo za struju. I mi smo napravili operu, ne pitajte me kako, i ravnao je operom jedan od naših hrvatskih, vjerojatno najboljih, pokojni Vladimir Krančević, maestro. I rekao je da prostor gdje sam dovela glazbu je čaroban, impresioniran je bio. I evo, tako sam ustrajala, 18 godina. Ove godine je punoljeće. Nadamo se da ćemo, nema više pufica, nema više puberteta, sad smo punoljetni, sad moramo biti ozbiljni. Imate li učenike svoje? Imam nešto i učenika. Gdje? Privatno, u Dubrovniku ili u svijetu? Ja sam prije predavala na Luka Sorkočević, ja se nadam tamo nekad i navraćati, vratiti možda, ali za vremena kad mama je predavala cijeli svoj vijek, ja sam se tamo školovala. U glazbenoj škole Luke Sorkočevića u Dubrovniku. Dobro. A poslije sam predavala nekoliko godina, napravila sučni ispit i tako, i pokazala da kruška ipak ne pada daleko stabla. Doma kod mene sa mamine strane ja sam 6. generacija pedagogije u obitelji. Pa sam jednom se našalila, sve i da neću, nekako ide mi. I ti su me đaci strašno zavoljeli, dan danas profesorice preko Straduna me zovu. Nekad mi bude žao, ali ne možete sve stizat. Evo vidite gdje je zapelo. Pozvali su me svirat u kinu i ostala sam 3 puna tjedna. Ja sam našla zamjenu. Ja sam cijelu svoju plaću ustupila nekome koji je mijenjao. Ali nastali su mali problemčići i da ne bi stvarala dodatne probleme, gužvu i tako, radije onda ne možemo na 2 stolice sjedati. Sad za sada je ovako, sad sam samostalni umjetnik Republike Hrvatske, pa hajmo vidjeti. Pa onda hajdemo hrvatsku umjetnicu Doru Pejačević i onu pjesmu, stihove koje ste njoj posvetili. Krizantema. Hoćemo li ih poslušati? Može, ako želite, ja ću vrlo rado pročitati. Može. Krizanteme koje su iz života cvijeća, prema opusu 19 istoimenoga opusa za klavir Dore Pejačević. Krizanteme, njeme, bijele, ljepotice uspavane, kraljice pokoja, vi za životom ne plačete jer u tmini cvjetate, mirne kao smrt, lijepe kao vrt u kojem svatko smirio bi sebe. Krizanteme, umrla bih rado da mi na uzglavlju stoje vaše ruke bijele, tišina je posvuda kad vi carujete. Života nema koji pobjedio bi muk vaš tajanstven, mirne kao smrt, lijepe
kao vrt u kojem svatko smirio bi sebe. U perju jastučaca vaših položilo bi glavu i dijete razigrano i starac izmožden. Vi ste kao oblaci bijeli koji nebo zauvijek ljubite, mirne kao smrt, lijepe kao vrt u kojem svatko smirio bi sebe. Krizanteme s prvom jutarnjom kišom oprane, sa zadnjim uzisajem ljeta ohrabrene, vladarice vječnosti nikad prevarene, mirne kao smrt, lijepe kao vrt u kojem svatko smirio bi sebe. Recite mi zašto, dok drugi crno odjevaju, vi krojite ponosna bijela odjela. Svatko ima svoje vrijeme i pravo odabira, života i tmina, nemira i mira. Mirne kao smrt, lijepe kao vrt u kojem svatko smirit će sebe. I još smo u razgovoru s našom gošćom Ivanom Marijom Vidović, hrvatskom pijanisticom i pjesnikinjom iz Dubrovnika i međugorskom hodočasnicom. Možemo to slobodno tako reći, Može. jer ona tako rado dođe u Međugorje, ne samo zato što su odavde iz Mostara korijeni njezini, što je otac tu rođen, nego ona Međugorje voli jednom drugom posebnom ljubavlju. Kako i kada ste ga upoznali? Pa ima tome dugo, još sam ja bila mala djevojčica kad je mama dolazila. Mama je zapravo prva mama krenula na ta hodočašća koja su bila organizirana iz Dubrovnika. Organizirano se išlo i ona je meni govorila kako je predivno, kako je nešto posebno doživjela, kako mora opet ići vrlo skoro, ono. Ja sam to slušala i studirala. Kako bi iz Ljubljane došla, slušala sam njezine zapravo priče i dakle ono što mi je svjedočila. I onda sam se i ja uputila skupa s njom, negdje malo poslije rata smo možda došli prvi put. Popela sam se i ja na i Križevac i na brdu Kazanja i osjetila nešto posebno, baš svaki put. I sad volim poći baš sama, biti u tišini, biti u miru, daleko od svega. Jako mi odgovara
socijalno od ovih mobitela, da smo nedostupni, da se možemo potpuno fokusirati i skoncentrirati jer je jedna od velikih nemira našeg vremena ipak stalni taj mobitel u ruci. Tako da sam jako sretna biti tu. Naravno, moj posao isto zahtijeva da dosta budem uključena, a ovdje imam jedan divan izgovor da mogu odmoriti dušu, posvetiti se molitvi, posvetiti se za sve ljude koji ne mogu doći, koji nisu u mogućnosti, koji pate. Od mog prošlog puta samo su 2 prijateljice sada u ovom trenutku baš u jednoj borbi. I ja, evo, sam presretna da mogu doći, da mogu i za njih obratiti se, šapnuti želje, moliti se i vratim se doma napunjena gorivom duhovnim pa i fizičkim, jer ovo je jedan napor penjati se gore. Danas sam primijetila da imam još uvijek dobru kondiciju, da mogu sve to i tako. Hvala Bogu da mogu. Što molite obično kada idete recimo na brda, posebno Križevac koji je visok i naporan? A neizostavna krunica u ruci i na svoj neki način redam, idem prvo desnom stranom, pa gore, recimo evo danas sam išla na brdo Kazanja i otišla sam, Vedran mi je, rođak moj, objasnio da postoje Radosna i nisam znala. To mi niko nije ukazao jer sama se penjem. I moram priznati da sam danas produbila da sljedeći put kad dođem mogu još bolje prionut molitvi na pravi način. I evo, jedva čekam sljedeći put. Radosna, žalosna i slavna i kasnije su... je. I onda sam kleknula pred majku i još izmolila puno Zdravo Marija i tako. Bilo nas je mali broj u jednoj svečanoj tišini. Bilo je nekoliko strankinja pored mene. Tako smo bile ispunjene nečim posebnim i još se i pogledale, nasmiješile jedna drugo i nešto predivno. Jedna divna, tiha konverzacija. Milost koja struji. Milost. Bili ste na jutarnjoj misi? Bila sam na jutarnjoj emisiji, bila je krasna, bila sam na sinoćnoj emisiji, sinoć. Čim sam došla odmah direktno, kad su se ovi mladi, silni, prekrasna mladost, kako je to bilo lijepo gledat, kad su sa svijećama ulazili unutra i unijeli jednu strahovitu radost. To je, sve nas je, moja majka se baš raznježila i vidjela sam i suze. Tako da je emotivno, jako emotivno je bilo. Tako ste upoznali Međugorje, volite mu doći. Što još reći možda u Međugorju? Poručiti mnogima da dođu, ako nisu nikad bili, da pronađu svoje mjesto ovdje pod nebeskim svodom, jer uistinu jamči jednu posebnu dimenziju u našem životu, daje nam snagu, daje nam ispravnost, čistoću, ljubav prema Svevišnjemu i majci pogotovo, čini nas ponizne, da možemo izdržati. Za mene je svako penjanje na bilo koje od dvaju brda zaista simbol života koji nimalo nije lak. Treba nositi križ, treba ga znati, treba znati hodat. Onaj teški put, život nije lak, a križ se moramo znati nositi i ne smijemo ga odbaciti. Ako nam je dan, a u životu je puno toga, u svakodnevnim susretima bude problema, a moramo se znati s tim nositi. Mislim da je na svakom od ovih puta, kad ja dođem, meni to simbolizira život, zaista. Svaka postaja, svaki korak naprijed možeš past, a možeš i opstat. A možeš, i nikad se nije dogodilo čudo, i nikog nisam vidjela da je padne, i kad se sklizne ostane na nogama. Što je jako lijepo, jer su ljudi, puni vjere da im se tu neće ništa dogoditi.
Imam 2 pitanja. Jedno, kakva je razlika u tim bitnim odrednicama vjere u Međugorju prakticiranje i drugdje gdje idete u crkve, u vašem Dubrovniku ili bilo gdje u svijetu? Posebno je jedna atmosfera ovdje, čudesna, ipak se osjeća. A valjda, ja se nadam da u velikom broju to osjećamo i da ćemo sve u većem broju, jer nam je potrebno to. U ovom svijetu koji se urušava, to nam je jako potrebno. I posebno se osjetim. Bila sam sad nedavno i u Pompejskoj, dakle svetištu, Madonna di Pompei, blizu Napulja, posebno mjesto, isto jako. Svako to svetište je posebno. A za mene je ovo naše. I ja kad negdje rečem da živim u Dubrovniku, odmah me pitaju, a Međugorje je blizu, joj, tako bi voljela doći. Pa ja kažem, pa dođi. A drugo moje pitanje je, spominjete križeve, život nije lak i tako dalje, a vi uvijek nasmiješeni. Kako to? Pa dobro. Osjećate težinu života objektivno, suosjećate s drugima. Neki su u ratu, neki vaši prijatelji, brat je umirao i tako dalje. Neki su bolesni, posvećujete im i pomažete na različite načine, a unatoč svemu tomu vi ste tako radosni, osmijeh je uvijek tu. To je lijepo da ste primijetili, zatekli ste me. Što reći, pa dolazi od ljubavi s kojom smo okupani. I ako je osjećamo, ne možemo, imamo 2 opcije, možemo ne znam što bi vam rekla. Isto tako i kad izlazim na pozornicu, osjetim jednu golemu ljubav prema ljudima. Ljubi i radi što hoćeš. Ljubi i radi što hoćeš. Ljubi, moli se i radi. Orate, laborat. Mislim da je upravo ta konverzacija i utjeha koja nam stiže u zagrljaju, da smo uvijek okupani beskonačnom ljubavlju. Mislim da mi to daje jednu radost. Ne znam, radost je posebna jedna dimenzija. Treba je i postići, nije lako. Nije lako u svim životnim trenucima ostati prisebno radostan. I ja imam, svi mi imamo 2 opcije. Možemo se rastužiti pa se dotući i ne vidjeti, otvoriti prozore i vidjeti lijepi horizont. A s tim gledanjem nikome ne pomažemo, počevši od samih sebe. A ako prionemo sa jednom izvjesnom radošću, većom ili manjom, pomažemo ne samo sebi, jer počinjemo od sebe, nego pomažemo svakome oko nas. I jedan mali izraz samo osmijeha ispravlja sve. Ivana Marija, što vas nisam pitala, a bitno bi bilo spomenuti jer ova emisija se približila sasvim svome kraju. Što bi još valjalo istaknuti nešto u ovoj prigodi gostovanja na radio postaji Mir Međugorje? Ja bih voljela vama se obratiti, zahvaliti vam se na ovoj predivnoj, da je ovako brzo proteklo, to mora da je posebno. Jednostavno, uz vašu glazbu. Pa eto, i glazba je doprinijela, ali sigurno meni se tako brzo primaknuo kraj da nisam još možda niti svjesna gdje sam. A sretna sam i radosna i hvala vam na ovoj prigodi i mislim da bi trebalo da smo više u zajedništvu, jer zajedno možemo puno, možemo sve. A ako čovjek ide samo kao pojedinac i otuđuje se i zatvara se i prema ocu i majci i prema Bogu i dragoj Gospi i prema ljudima oko sebe, neće daleko dosegnuti u svom životu, ni u svojoj profesiji, ni nigdje. Jednostavno kratki su ti puti. I mislim da pozivam na zajedništvo. Jer evo i mi 2 zajedno učinile smo emisiju da ja nisam rekla ni keks. A vi još imate jedno posebno osobno zajedništvo, 2 imena, Ivana i Marija. Odakle vaša imena, vas nisam pitala, ali prelijepa 2 imena, hrvatska katolička. Hvala vam, lijepa su mi. Obe 2 none ili bake. Očeva mama je Iva
Iva Vidović, a mamina Marija, i u biti bi se bila trebala zvati Marija prvo ime. Budući da je jako mlada oboljela, mislim jako mlada, uvijek je mama jako mlada. Da. Svaka mama je jako mlada kad joj se nešto dogodi, ali u ovom slučaju je ja nisam upoznala, a izgleda da sam najviše njezinih i afiniteta, pa čak i izgleda naslijedila. Najviše na nonu sliči. Maminu mamu, Mariju. I trebala sam nositi to ime. Međutim, kako se ona strašno rano razboljela, rekla je nemoj joj staviti prvo ime Marija da i se i ona ne muči u životu, ko što sam se sada ja patim mlada. Ne bi željela da to doživi. Sad prvo joj stavi Ivana, pa joj onda stavi Marija. Iako ne vidim ljepšega imena nema. Da. Ali evo imam ga u sredini, imam ga baš u srži, kao da je u duši mene. I osjećam strašnu povezanost s njom, nisam je nikad uspjela. Rodila se već jesam, ali ona je u nekoliko mjeseci sam imala kad je preminula i žao mi je jer sam puno mogla još uz nju biti još i bolja osoba i naučiti. Bila je profesorica francuskog jezika i znala bi još i taj jezik do perfekcije ovako. I nedostaje nam. Eto. Da, evo, Ivana, a Sveti Ivan je rekao Bog je ljubav. Marija, naša majka nebeska, Marija. Pa Ivan i Mariji Vidović zahvaljujemo za ovo gostovanje u emisiji Susret. Hvala vam što svijet činite ljepši glazbom koju svirate, kojom nastupate po svijetu, koju predajete mlađima, s ljubavlju s kojom prilazite svim tim mladim ljudima u glazbi, jer to nije unosno zanimanje. Teško je, jako je teško. Ne cijeni se kao zabavna glazba, kao rock. Ili da ne spominjemo što još. Kao neke je, koje nećemo spomenuti. Nećemo, ne ide u ovu emisiju, ne ide na ovo mjesto. Ovo je sve lijepo što ste spomenuli, zabavna i folklor, to je jako lijepo, ali ono dalje nećemo spominjati. Kako ono kažu, nije u šoldima sve. Čujte, mislim da se može čovjek snaći ako nešto lijepo svira, može uvijek negdje lijepo svirati. Postoju i vjenčanja, i piano bar, i ne znam, nija može. Ako baš ne idu koncerti, mogu se snaći. Da. Tako da, hvala vama. Hvala vama, ja sam posebno počašćena ovdje bila gostovat. Osjećam jednu veliku radost i mir i hvala dragom Bogu da možemo biti ovdje zajedno. Pa ovako mi se lagano, osim Svetom Vlahu, vašem dubrovačkom, približavamo i danu života. Pa ćemo vas zamoliti za kraj još nekoliko stihova, ali prije toga ću kazati kako je ovu emisiju tonski realizirao Ante Jerković, uredila i vodila Višnja Spajić. Naša je gošća bila Ivana Marija Vidović, hrvatska pijanistica i pjesnikinja iz Dubrovnika. Usput, s tolikim poznavanjem jezika ona može biti, već je certificirani turistički vodič, ali to nismo doticali, to je neko drugo područje. To ćemo ako budemo gladni. Da. Još smo toga mogli spomenuti, ali umjesto svega toga, za kraj stihovi Ivane Marije Vidović, Himna života. Što ima ljepše od tebe, oj živote, u svim tvojim bojama, u svim tvojim vrlinama, u radostima i suzama. Slavio te Mozart u svojim vječnim notama, i Brahms u svojim valovima, i Schubert u svojim kantilenama. I ja te slavim u svim svojim dijelima. Što ima ljepše od tebe, oj živote, kad svaka tvoja suza nosi stih i svaki stih suzu nosi. Što ima ljepše od tebe, oj živote.
Susret, emisija u kojoj susrećemo poznate ili manje poznate, ali svakako ljude zanimljive i vrijedne pozornosti. Na valovima radio postaje Mir Međugorje i vi ih možete susresti.